Obilježava se Svjetski dan zdravlja. Tim povodom čelni ljudi grada i županije obišli ambulantu za palijativnu skrb. Predstojećeg vikenda na više lokacija u gradu održat će se manifestacija pod nazivom Osijek zdravi grad 2011. Pozitivan trend i blagi porast zaposlenih od prošlog mjeseca trebao bi se nastaviti do kraja ljeta. Dobar vam večer. Na početku dnevnika ekskluzivna najava. Osječka televizija od ovoga vikenda izravno će prenositi utrke Formule 1 u sezoni 2011. Prijenosi će počinjati petkom s prva dva treninga. Subotom možete pogledati treći trening i kvalifikacije, a nedjeljom utrku kao i posebne emisije uoči i nakon same utrke. Glavni komentatori prijenosa bit će ljubiteljima Formule 1 vrlo dobro poznati Goran Dijaković i Mladen Jergović. Formulu 1 će prenositi najgledanije lokalne televizije u Hrvatskoj, a Osječka televizija ostvarila je ekskluzivna prava za emitiranje na području Slavonije i Baranje. Zagriženim fanovima Oktanskog cirkusa dakle slijedi rano buđenje, jer već ove subote u 4 sata ujutro mogu na Osječkoj televiziji gledati prvi trening za veliku nagradu Malezije. Danas se obilježava Svjetski dan zdravlja. Tim povodom čelni ljudi grada i županije obišli su ambulantu za palijativnu skrb, koja djeluje u okviru novog istoimenog odjela u sklopu Osječkog doma zdravlja. Riječ je o prvom uspješno provedenom projektu primarne zdravstvene zaštite u Hrvatskoj. U domu zdravlja kažu, ovo je tek početak. Palijativna skrb u medicinskim je okvirima gurnuta potpuno u stranu i donedavna su ljudi oboljeli od neizlječivih bolesti bili prepušteni sami sebi. 15 godina duga je priča vezana uz borbu pojedinaca da se ta greška ispravi, a travanj ove godine u Osijeku, ali i Hrvatskoj, ostaće zabilježen kao mjesec kada je došlo do konkretnih, praktičnih pomaka. Sretna sam, ali malo i osupnuta kad pomislim koliko posla me zapravo još čeka. Jer zakon jeste nama dao u zadatak da primarna zdravstvena zaštita i da zdravstvo potegne što se tiče palijativne skrbi, da uđe u zakonodavstvo, ali nije rekao kako. Znači, mi smo se odlučili i početi raditi i usput praviti smjernice za nacionalnog programa, znači kako to treba izgledati. U domu zdravlja kažu kako je otvaranje ovih dviju prostorija u koje je smještena ambulanta tek početak, jer planovi su im veliki. Ovo je prvi korak. Ambulanta za palijativnu skrb, prvi korak u cijelom procesu koji mora završiti sa mogućnošću da pacijenti koji imaju ovakvu potrebu za ovakvu skrb mogu ležati. Dakle, ne u skupim bolničkim krevetima, nego u organiziranim krevetima u kojima ćemo olakšati njihovu bol, olakšati patnju njihovim obiteljima i osigurati dostojanstvo u najtežim danima života. Župan Vladimir Šišljagić naglasio je kako je ova ambulanta multidisciplinarna. U svakodnevnom radu će se pacijenti susretati i sa liječnikom, sa specijalistima jasno određenih grana u smislu konzultacija, sa psihologom, defektologom, socijalnim radnikom, brojnim volonterima koji i do sada su pružali pomoć upravo onima kojima je pomoć najpotrebnija. Uz ovu ambulantu koja brine o medicinskoj strani, istaknuta je važnost djelovanja udruge koja čini drugu stranu medalje, onu zaduženu za duhovnu i socijalnu brigu, za što su zaduženi članovi i volonteri udruge za palijativnu skrb, kroz različite radionice i druženja u prostorima koje je osigurao grad. I dalje tematski ostajemo vezani uz Svjetski dan zdravlja. On je povod i nizu događanja koja će se u našem gradu održavati od večeras do nedjelje. Sve je uokvireno u manifestaciju Osijek zdravi grad 2011. Program je počeo večeras stručnim skupom rezistencija na antimikrobne lijekove, namijenjenim prije svega liječnicama i medicinskim sestrama. Doduše, središnji dio obilježavanja je u nedjelju u ulici Lorenca Jegera i to na dionici od ulica Hrvatske Republike do Adamovićeve te cijeloj školskoj ulici. Svi se okupljamo u 9:30 na svim štandovima gdje će udruge dobiti priliku da predstave svoje aktivnosti, tako je, naravno, i gradski bicikli će biti ponuđeni svima na najam kako bi se mogli uključiti u biciklijadu. Kako je istaknuto, u sklopu ove manifestacije predstavit će se niz ustanova i 50 udruga iz područja zdravstva i socijalno-humanitarne djelatnosti. S obzirom na sve segmente koje smo okupili, to su i udruge, civilni sektor, ali isto tako i struka, znanost, jedinice lokalne samouprave, i građani kao pojedinci, da temu zdravlja istaknemo na prvom mjestu.
Uz prevenciju različitih vrsta bolesti, mjerenje tlaka, šećera u krvi, analize sastava tijela, savjetovanja o zdravoj prehrani za rekreativce, organizirani zabavni te športski program iz kojeg se posebno izdvaja već spomenuta biciklijada. Inače, mreža biciklističkih staza u Osijeku proteže se na 30 km. Vezano uz to, osječki gradonačelnik napomenuo kako na nekoliko lokacija postoje problemi, poput primjerice središnjeg gradskog trga. Završavaju biciklističke na jedan glup način. To smo rekao prometnicima da malo to poslože i da probaju na jedan suvisao način da se umreže ti završeci naših biciklističkih staza. U iščekivanju nedjeljne vožnje Bubalo je pozirao s boksačkim gardom, najavivši borbu za proširenje mreže biciklističkih staza. Svjetski dan zdravlja bio je povod i forumu mladih SDP-a zajedno s forumom žena i forumom seniora ove stranke za organizaciju akcije na središnjem Osječkom trgu. Građanima s ovom prigodom doktori članovi SDP-a mjerili tlak i davali savjete u vezi zdravlja, a potom su upriličili zajedničku šetnju s građanima. Na kraju ožujka u Osječko-baranjskoj županiji evidentirane su 34.724 nezaposlene osobe, što je 2% više u odnosu na godinu ranije, ali i za 1,9% ili 636 osoba manje nego prošli mjesec. Pozitivan trend i blagi porast zaposlenih trebao bi se nastaviti do kraja ljeta, odnosno razdoblja sezonskog zapošljavanja, očekuje pročelnik područne službe HZZ-a Anto Barukčić. Krenuli smo sa javnim radovima, otvorili su se trgovački centri u Osijeku i krenula je sezona u poljoprivredi i u građevinarstvu. Tome možemo pripisati smanjenje broja nezaposlenih osoba u Osječko-baranjskoj županiji. Dodao je kako su prvi sezonci već otišli raditi na Jadran, a očekuje kako će im se u narednim mjesecima pridružiti još otprilike 2.500 osoba, koje će, kaže Barukčić, dodatno pridonijeti porastu broja zaposlenih. Doslovce sve veće hotelske kuće su bile u područnoj službi Osijek, od Istre do Dubrovnika, iako Istra prednjači, prvenstveno Istra turisti iz Umaga, koji svake godine između 400 i 500 sezonaca iz Osječko-baranjske županije zaposle. Poslu se nada i Osječanka Jovanka Šutak, koja nam priča kako se redovito svaki mjesec dolazi prijavljivati na biro u nadi kako će nešto biti. Da li ništa od toga. Koliko dugo već dolazite na biro? 2,5 godine. U tom vremenu tražili ste sami posao? Naravno, i bila na par probnih radova, ali ništa, nisam zadovoljila uvjete po mojim tadašnjim poslodavcima. Što ste po struci? Kuharica. Nadate li se čemu? Pa više ne. Iskreno dolazim ovdje da me ne skinu s biroa, a ako se slučajno nešto desi, hvala Bogu. Nakon našeg razgovora, Jovanka se otišla informirati o zapošljavanju u javnim radovima, za koje pak Barukčić kaže kako su izuzetno dobri jer su namijenjeni dugotrajno nezaposlenim osobama koje su godinu, dvije ili tri godine u evidenciji, a riječ je da pominje o poslovima u komunali, socijali i kulturi. Gdje nezaposlene osobe aktiviramo da ponovo osjete što znači raditi, što znači biti koristan, i obično nakon toga te osobe daleko aktivnije traže posao, tako da su javni radovi više struko korisni. Prvenstveno odmah pomognu jedinicama lokalne uprave i samouprave, pomognu sebi kroz plaću, ali isto tako steknu jedno samopouzdanje da još uvijek vrijedi na tržištu rada. Barukčić procjenjuje kako će brojka od gotovo 35.000 nezaposlenih na području županije do kraja kolovoza biti spuštena na 32.000. Također posebno naglašava kako građani trebaju znati da su među deficitarnim sva zanimanja strojarske struke, a traže se i liječnici te profesori engleskog, informatike i matematike. Nakon brojnih predstavljanja i gotovo jednako toliko nagrada, roman Unterstadt bio je tema sinoćnjeg druženja osječkih Nijemaca s autoricom Ivanom Šatkući. Posjetitelji ovog susreta nisu skrivali zadovoljstvo pročitanim, te su se upustili u konstruktivnu diskusiju s osječkom spisateljicom. Njemačka zajednica, zemaljska udruga podunavskih Švaba u Hrvatskoj sa sjedištem u Osijeku, organizirala je sinoć u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku druženje s autoricom romana Unterstadt Ivanom Šojatkući, koje je nakon brojnih predstavljanja ovog bestsellera ponudilo nešto drugo. Bez velike pompe i dugih govorancija i analiza, publika imala priliku u komunikaciji s autoricom saznati više o njezinom kreativnom procesu i inspiracijama koje su stvorile roman koji ruši tabue. Zaključak je jednostavan. Njemci u Hrvatskoj
Hrvatskoj su sretni i zahvalni, kao i autorica. Sam roman ne bi imao nikakvog smisla da se dogodilo, recimo, da su ga pobili oni koji su živjeli događaje koje u njemu opisujem. Znači, to mi je zapravo ono prva udarna točka. Roman je osvojio brojne nagrade, među kojima i one velike nacionalne, poput nagrada Đalski i Nazor. No najviše je znači prihvaćanje od ljudi za koje je pisala. S obzirom da sama autorica nije pripadnica njemačke manjine, posjetitelje književnog druženja, mahom donjogradske Njemce, zanimalo je otkud motivacija za temu. Motivacija je zapravo obitelj moga supruga, dakle njegova baka Terezija Schneider, o kojoj on meni zdušno pričao godinama i koju sam zapravo zavoljela preko njegovih priča, iako je nikad nisam upoznala, i zapravo spoznaja da živimo okružena ljudima koji su preživjeli tragediju, dakle, iza 45. koji su tu tragediju skrivali kao zmija noge, zapravo kao tešku sramotu, premda nisu ništa zgriješili, ništa Bogu skrivili. I to me zapravo nagnalo da počnem razvijati, istraživati sve više na tu temu. Publika nije skrivala oduševljenje pristupom temi, ali ni brojnim detaljima u kojima su prepoznali sudbine vlastite obitelji. Organizatori druženja Njemačka zajednica sretni su zbog popularnosti koju knjiga ima, jer progovara upravo o prešućenim desetljećima povijesti njemačke manjine na našim prostorima. Od jedne prešućene, minorizirane manjine, evo, danas doista možemo reći da polako stajemo na noge, da se broj naših pripadnika i povećava, a u tome je naravno zasluženo i pojavljivanje u literaturi. Tako su Njemci u Hrvatskoj uz već poznatog i priznatog Ludviga Bauera dobili još jednu njima naklonjenu zvijezdu na spisateljskom nebu. Dječja srijeda naziv je projekta koji je nastao u suradnji udruge Boje doma i Porta Nove, a provodit će se u ovom trgovačkom centru sljedećih godinu dana svake prve srijede u mjesecu. Na prvoj radionici sudjelovali su učenici osnovne škole Ljudevita Gaja. Suradnjom velikog trija udruge Boje doma, osnovne škole Ljudevita Gaja i Porta Nove održana je prva dječja srijeda. Na katu zabave u Porta Novi jučer je preko 30 učenika spomenute škole sudjelovalo u radionici. Papir, olovka, tuš i vodene boje pribor je koji ih je čekao na radnim površinama. Želje, misli, ali i snove donijeli su sa sobom i u sklopu dvosatne radionice iste prenijeli na papir. Što predstavlja ovaj tvoj balonko? Pa, predstavlja da volim sanjariti, volila bi otići u zemlju puno slatkiša. Zašto baš tamo? Da se najedu. I što onda bi ti se pokvarili svi zubi? A dobro, to se popravi. Kako ti se sviđa na ovoj radionici? Pa, lijepo. Jesi li naučila nešto novo? Da možemo zapravo svoje misli, sve iskazati zapravo na jednom papiru samo. Moj crtež prikazuje djevojčicu vrlo sretnu koja uživa u svom životu i zna što želi. O, lijepo. Boje isto tako dočaravaju upravo to? Da. Sreća, znanje i sve ostalo. Boje doma se inače bavi uređivanjem interijera. I zamisao, znači osnovna misa udruga Boje doma, da mi implementiramo njihovu maštu, da mi prenesemo ono iz njihove glave što su one nacrtava na samolijepivu foliju posebnim tehnikama i onda ćemo mi zajedno sa djecom napraviti opet jednu kreativnu radionicu i zajedno ćemo lijepiti to po njihovim zidovima sa samolijepim folijom, gdje će opet biti igre, gdje će biti smijeha, gdje će biti vike i tako. Sve naslikano uskoro će krasiti prostor škole u kojem djeca svakodnevno borave. Uraci će ih podsjećati na ono što sve lijepo nastane kad se male ruke slože. Budući da je vizija naše škole da smo prijatelji, dakle škola gdje smo svi različiti, a jednako vrijedni i gdje stvaramo male ljude sutra veće od nas, dakle pozvali smo naše učenike da surađuju u uređenju naše škole. Vođeni temeljnom idejom svi različiti, a jednako vrijedni, učenici osnovne škole Ljudevita Gaja zadanim su u početku praznim siluetama i obrisima ljudske figure dali novi smisao, oživjeli ih na svoj način. Svaki je crtež pričao svoju priču. Nakon završenih zadataka uslijedila je nagrada. Svi su zajedno krenuli prema Sinestaru. A na kraju mali podsjetnik. Ne zaboravite si naznačiti na kalendaru. Djeco, svaka prva srijeda u mjesecu, vaša je srijeda u Porta Novi. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme uz mogućnost prijepodnevne mjestimične naoblake. Biće vjetrovito, te će u Slavoniji puhati jak na udare i olujni sjeverozapadnjak. Temperatura zraka kreteće se od jutarnjih 10 do najviših dnevnih 18 Celzijevih stupnjeva.
Na kraju smo večerašnjega dnevnika. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Mogu li nogometaši Osijeka konačno spojiti dvije uzastopne prvenstvene pobjede, ako ne i nešto više? Mogu li prekinuti neugodnu višegodišnju tradiciju prvoligaških poraza na gostovanju u Zadru? Mogu li se konačno i golgeterski probuditi napadači bjeloplavih, a što bi bio jedan od važnijih preduvjeta za konačno učvršćenje u gornjem domu prve hrvatske nogometne lige? Pregrš pitanja lebdi nad gradskim vrtom u kojem je, makar i privremeni mir, uspostavljen domaćom 1-0 pobjedom nad Interom u posljednjem kolu. Odgovor će ponuditi subotnje 90-minutno izdanje Osjećana u Zadru, gdje neće moći nastupiti u kompletnom sastavu. Maglica ima 3 žuta kartona, Lukačević ima ozljedu gležnja, Ibriks ima upalu tetive u koljenu i to su sigurno problemi koje nam zadaje razmišljanje s kojom sastavom krenuti na jedno teško gostovanje u Zadar. Međutim, mi idemo u Zadar da potvrdimo dobar rezultat prvenstveno protiv Intera i pokušat ćemo se nametnuti bez obzira na jedno teško gostovanje koje nas čeka u Zadru. Recite, sa bokovima je i ranije bilo problema, koje su sad mogućnosti? Podar sigurno da imamo u razmišljanjima Hrvoje Bubala da zamijeni Lukačevića ili eventualno Branka Vrgoća na tu poziciju. Mladen Pelajić je odigrao zadnje dvije utakmice, zadovoljio i to je sigurno jedan dobitak. Upravo Mladen Pelajić oslikava ozračje u redovima bjeloplavih koji su olako ispustili prigodu prije 2 tjedna osvojiti bod ili čak sva 3 na posljednjem jadranskom gostovanju u Šibeniku. Ozračje je dobro, bila nam bitna pobjeda, tu smo ostvarili. Sad se okrećemo Zadru, ovo zadovoljstvo kratko traje jer opet nas čeka nova utakmica za vikend i šta reći, treba ići u Zadar, probati izboriti pozitivan rezultat i dobrom igrom može uzeti 3 boda. Da li su izvučene pouke iz Šibenika, iz poraza, kad se također moglo nešto napraviti u bodovnom smislu? Pa svakako, ali mi smo mlada ekipa, puna oscilacija, tako da neke stvari jesmo sebi u glavu to da se ne smiju desiti, ali ko zna šta će biti za vikend. Daćemo sve od sebe da bude povoljno za nas. Osjećani za pobjedu u Zadru ne znaju već dugih 7 godina. Tradicije su da se grade, ali i ruše. Jedna tradicija je na strani Zadra, međutim ja ne priznajem te tradicije. Vjerujem da je Zadar jedna ekipa koja ima jednu moć, dominaciju, veliki je pritisak na njima, na domaćem terenu, međutim mi idemo tamo da pokušamo jednu kvalitetnu igru pružiti na jednom dobrom, lijepom terenu, ugodnom ambijentu i da ponovo naglašavam, potvrdim ovaj dobar rezultat protiv Intera. Bjeloplavi na put kreću sutra ujutro, a u Zadru će u poslijepodnevnim satima održati i posljednji ovotjedni trening. Odbojkaši Osječke Murse nisu uspjeli iznenaditi pa čak niti ozbiljnije ugroziti momčad Zagrebačke Mladosti u prvom zagrebačkom susretu polufinala doigravanja za prvaka Hrvatske. U domu odbojke Bojan Stranić u Zagrebu domaći su mladostaši pobjedili Osječane maksimalnim rezultatom 3-0 po setovima 25-15, 25-15 i 25-17. Već tijekom prvog seta igru je zbog ozljede napustio iskusni osječki odbojkaš Tomislav Suk, što je dodatno poremetilo momčad Murse koja nije niti jednog trenutka ozbiljnije zaprijetila Mladosti kao najvećem kandidatu za novi naslov državnog prvaka. Polufinalna serija doigravanja prvenstva Hrvatske igra se na 2 dobivene utakmice, a drugi je susret Murse i Mladosti na rasporedu u subotu 9. travnja u Osijeku.